Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo je Nova Đir Akademija. Mi smo u Vrbovskom, inače lovačkom kraju, ali i kraju u kojem se sve više čita. Ovo iza nas je lovački dom, a u gradu ga žele prenamijeniti u prostor gradske knjižnice. Znači li to da su lovci počeli više čitati ili da je sve manje lovaca, a sve više ljubitelja dobrog štiva, saznaćemo od našeg domaćina, gradonačelnika grada Vrbovskog, gospodina Dražena Mufića. Gospodine Mufić, dobar dan. Dobar dan i vama. Što je od ovoga najtočnija konstatacija? Pa gledajte, najtočnije je to da će ovdje biti gradska knjižnica, a da li se više čita, ja vjerujem da ćete vi to pitati ravnateljicu gradske knjižnice i tu će vam ona znat više od mene o tome reći. A koliko čitaju lovci, nisam siguran da ćemo baš moći doći do pravoga podatka. Ovo je bivši lovački dom. Koja je povijest ove zgrade? Kako ste došli do nje? Pa gledajte, jedna od zgrada kojom je gospodario nekadašnji Promet Vrbovsko, to je bila trgovačka tvrtka koja se bavila trgovinom i ugostiteljstvom i nakon što je završila u stečaju, tu imovinu je kupio PIK Promet Rijeka. Dakle, mi smo od PIK Prometa Rijeke kupili tri zgrade, dakle, osim ovog lovačkog doma, kupili smo upravnu zgradu Prometa i zgradu Risnjaka u Severinu. Dakle, sve te zgrade želimo privesti svrsi, dakle, za dvije već znamo koje će biti namjene. Ovo će biti namjena gradske knjižnice, dakle stvaramo jedne bolje uvjete, bolji prostor, ulažemo u kulturu, dali smo izraditi projektnu dokumentaciju za zgradu i za okoliš. Prema tome, svu tu imovinu želimo staviti u funkciju za poboljšanje kvalitete života građana Vrbovskoga. Vidimo da je ovo još uvijek derutna zgrada, kada će započeti radovi? Evo, još uvijek se radi glavni projekat, nakon što dobijemo građevinsku dozvolu, kandidiramo prema Ministarstvu kulture, ali isto tako i moguća sredstva EU fondova, ali i nacionalnih ministarstava. Prema tome, kada natječaja bude, ako na natječaju prođemo, krećemo sa radovima. Ja se nadam da bi već iduće godine u jesen mogli radovi krenuti. Evo nekoliko detalja što će se sve ovdje nalaziti, osim prostora gradske knjižnice. Dakle, gledajte, ovo je nekakav Vrbovsko smješteno u dva centra, gornji dio i donji. Oko ove gradske knjižnice, dakle, iza postoji zgrada gdje je sada smješteni su prostori gradske knjižnice, suda, katastra. Ovdje je zgrada nogometnog kluba, ovdje je jedna više stambena zgrada ispred nas. Prema tome, za sve te zgrade imamo projektnu dokumentaciju, se radi ili u tijeku ili gotovu. Prema tome, sve one idu u rekonstrukciju i smatram da ćemo poboljšanjem i uređenjem ovog prostora dobiti jedan kvalitetan dio grada, potpuno novi, koji će sasvim drugačije izgledati nego što je to danas. Vama hvala, a mi ćemo razgovor nastaviti sa vašim suradnicama. Hvala vama. A koliko se čita u Vrbovskom i što se čita, najbolje zna ravnateljica gradske knjižnice, gospođa Gordana Vučinić. Dobar dan. Dobar dan. Evo da čujemo koliko vaši sugrađani čitaju. Pa zadovoljni smo sa čitanošću i posjećenosti knjižnice. Od 2008. godine, od osnivanja knjižnice kao samostalne ustanove, prošlo je bio jedno 100-tinjak, a sada smo prešli 400 aktivnih članova u Vrbovskom, s čime smo vrlo zadovoljni i svake godine, znači, imamo nove članove koji se upisuju, a što radimo kroz akcije poticanja čitanja, sada emisije Hrvatske knjige, pa nagrađujemo besplatno prvi upis. Evo, već imamo značajan broj upisa u knjižnicu, tako da evo, a pored osnovne djelatnosti, znači posudbe knjiga, knjižnica se bavi čitav nizom kulturnih događanja, znači književni susreti, večeri, imamo izložbeni prostor krasan gdje imamo izložbe, kreativne radionice, evo čak smo pokrenuli preko knjižnice i kino u Vrbovskom. Tako da je puno kulturnih aktivnosti koje doprinose kvaliteti života svakako. Evo, znam da su trenutno popularni oni skandinavski trileri. Da li je tako i kod vas? Je, definitivno tako. I ja sam jedna od ljubiteljica te literature, tako da to je jedno. Da, ali ono čime ipak niste zadovoljni je prostor u kojem trenutno djelujete, koji je ipak stari i traži novi. Prostor je neadekvatan definitivno i to je bila jedna od kriterija kada smo dobili za osnivanje, a to je prostor je najveći nedostatak moj što je na katu, znači kata knjižnice, to je iza ove zgrade, ćete kasnije moći vidjeti. Pristup invalidima, znači teže pokretnim osobama je praktički nedostupan. Pa tome doskačemo na neke razne druge načine, tim ljudima knjige dolje spustimo, donesemo im ispred vrata ili tako nešto, tako da ipak nastavimo svakog čitatelja zadovoljiti njegove kulturne potrebe i navike. Knjiga dostupna svima, to nam je nekako deviza da imamo
da svatko može doći do knjige. A kakve će uvjeti biti u novom prostoru, što će on sadržavati? Uvjeti će biti idealni, ako tako mogu reći. Ja se jako, jako veselim tom prostoru. On će biti po standardima, znači će biti jedna suvremena knjižnica, po svim standardima, koji, čak i novima koji su pripremi za Narodne knjižnice Republike Hrvatske. Znači, bit će fond, opći fond koji je otvoren, bit će studijska čitaonica, bit će odjel za mlade, odjel za djecu. Na katu će biti multifunkcionalna dvorana koja će imati zaseban ulaz lifta sa strane, također će biti dostupno osobama koje su teže pokretne. Bit će čitaonica sa dnevnim tiskom, a što ovaj prostor ispred će biti idealan za, znači, nekakva kulturna događanja ispred, za ljetne mjesece. Bit će i suvenirnica u sklopu toga. Znači, svi sadržaji koji će tu knjižnicu uistinu prezentirati kao kulturno-informacijsko središte lokalne zajednice. Svi sadržaji za jedan ugodan život, jel tako? Tako je, da. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. Hvala. A uz Lovački dom uredit će se i trg ispred doma. Više o tome zna gospođa Marina Tonković, pročelnica Jedinstvenog upravnog odjela grada Vrbovskog. Gospođo Tonković, recite nam nešto više o tom dijelu projekta. Pa evo, dobar dan vam želim. Evo, nalazimo se ispred zgrade bivšeg Lovačkog doma. U sklopu rekonstrukcije same zgrade, dakako da će doći do rekonstrukcije i ovog trga, koji će se koristiti za mnogobrojna događanja koja se uvijek organiziraju u sklopu naše gradske knjižnice. Možemo evo spomenuti, bit će velika potreba za ovim gradskim trgom, posebice za ljetnih dana, ljetnih večeri. Evo, čak u godini prije COVID-a, čini mi se u 2018. je na godišnjoj razini bilo negdje preko 40 događanja, pa tome možemo zaključiti da je gotovo svaki tjedan bilo neko događanje. Ovdje na vanjskom trgu bit će postavljena jedna vanjska pozornica, bit će prostor za gledatelje, za gledalište, bit će naravno dosta zelene površine, bit će zapravo jedan ugodan prostor u kojemu će se ljudi moći ugodno osjećati za organiziranje bilo kakvih predstava, književnih večeri, predstavljanja knjiga i tome slično. Da, nije teško zaključiti kako će to svakako potpuniti kulturnu ponudu i na neki način standard života u ovom gradu. Pa evo, da, standard života, zapravo radi se na svakom polju da se poveća standard života. Vrbovsko je već jako dobro poznato po tome da sa svojim programima privlačimo mlade obitelji da se dosele u naš grad. Pored komunalne infrastrukture, mi dakako radimo i na mnogobrojnim kulturnoj infrastrukturi. Tako imamo i jedan izložbeni prostor koji je evo namijenjen isto za razne izložbe, razna događanja, razna predstavljanja. A isto tako je bitno spomenuti da smo već sad u naše kino Vrbovsko opremili sa opremom koja se ne može posramiti bi bilo kojom opremom Sinestara zagrebačkih kina. A isto tako je bitno reći da smo sada u izradi projektne dokumentacije za cjelokupnu rekonstrukciju kino doma, što će dakako povećati jednu kulturnu ponudu svim građanima koji dođu živjeti na područje grada Vrbovskog. Odlično. Kino, gradska knjižnica, trg, tako, događanja, što još više poželjeti. Lijepo će Kamačnik. Biti živjeti ovdje. Da. Kamačnik, da. Lijepo je živjeti ovdje, da. Je. Slažem se. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam. Toliko, poštovani gledatelji, u ovoj Đir Akademiji. Pozdrav iz Vrbovskog.